Iako su vremenske prilike za sadnju jagoda ove godine bile idealne, snježno nevrijeme koje je kraj marta zahvatilo područje Čelića uzrokovalo je štetu proizvođačima u iznosu od oko 300.000 maraka. Tako je na tržište plasirana samo polovina od ukupno planirane količine jagode. Ove godine proljetni onaj snijeg kad je bio unazadio skroz proizvodnju. Jer prvo bila je tad zima i jagoda nije mogla da se razvija, presjeklo je. Jagoda je krenula, došlo je do pada temperatura i snijega, tako da je poslije toga jagoda jednostavno krenula u naglo zrenje, tako da smo imali sezonu od 20 dana branja, što inače u prosjeku beremo 45 dana. Kako navode uzgajivači, ni pored obećanja, domaće kompanije za preradu voća iz nepoznatog razloga nisu pokazale spremnost za otkup, tako da su i u tom dijelu oštećeni. U nadležnoj općinskoj službi navode da ove godine nije postignut ni kvalitet ni kvantitet u proizvodnji. Mislim da je dovoljno ono što činimo za sad i činit ćemo u buduće. Sastanci, analize sa proizvođačima, ne samo jagodovstvo voća, ne samo jagode, nego ukupno poljoprivrednim proizvođačima, kako bi omogućili kontakte sa strukom, sa kupcima. Tako je na kraju od planirane cijene ispod 1 konvertibilne marke po kilogramu cijena domaćih jagoda u sezoni dostigla 4 marke.